sabora, kolega državni tajniče sa suradnicom, kolegice i kolege. Turističko-ugostiteljski sektor sigurno je najveća žrtva ove trenutne COVID krize i sama ta činjenica govori da zaslužuje zaista svaki način potpore. Do sada je to bilo, recimo, relativno korektno i taj značajni dio naknada koje su iz proračuna proslijeđene turističko-ugostiteljskom sektoru sigurno su pomogle da ostanu na nogama, barem većina njih. A ova zadnja turistička sezona sigurno je još više doprinijela tom kakvom takvom oporavku ovog sektora. No, treba pozdraviti i sve one druge napore koje u ovom slučaju Ministarstvo turizma radi, a da bi pojedine segmente tog turističko-ugostiteljskog sektora dovelo u situaciju da mogu normalno funkcionirati ili polunormalno funkcionirati u ovim uvjetima. Međutim, izazovi pred nama, pa tako i pred turističko-ugostiteljskim sektorom, nisu završili. Danas je dan kada imamo 6300 zaraženih COVID virusom. Jučer smo imali, ne znam, 4500, prekjučer smo imali ili prošli tjedan isto tako. Znači, brojke koje nadilaze bilo koji period u ove dvije godine od kad traje COVID kriza. Pa se postavlja ozbiljno pitanje kako se obračunati sa ovom pošasti i kako će vlada reagirati na ovu novu situaciju. Nažalost, evo već, ja bih rekao, 10 dana nisam vidio nigdje u medijima ni u javnosti ministra Beroša. O čemu se radi? Jesmo li stvarno pustili da virus slobodno kola Hrvatskom i da se, što bi rekli stručnjaci, prokuži cijela populacija, a da u toj situaciji imamo ogroman pritisak na bolnički sustav, na zdravstveni sustav, koji, ako se ovo idućih dana nastavi kako je krenulo, će sigurno doći u situaciju kolapsa. To upozoravaju ljudi iz Splita, znači liječnici, ravnatelji bolnica, to upozoravaju ljudi iz, čujem jutros, Zaboka, Čakovca i drugih krajeva Hrvatske. Prema tome, ljudi, nešto se mora poduzeti. Stav nas u SDP-u je dosta jasan. Cijepljenje je jedini način u ovom trenutku da se trajno obračunamo sa pandemijom. Međutim, vlada treba biti potpuno jasna i korektna prema našim ljudima i reći da cijepljenje danas ne znači imunitet danas i spas od COVID-a. Da cijepljenje danas prvom dozom i za 2 ili 3 tjedna drugom dozom znači stjecanje imuniteta za 4 ili 5 tjedana tek. A za 4-5 tjedana ko živ, ko mrtav. Prema tome, uvjeren sam, sada govorim u osobno ime, uvjeren sam da vlada mora izaći u javnost i hrvatskom narodu prezentirati što kani napraviti da se ovaj val, 4. val, koji je užasni val, smiri. I to zaista očekujemo od hrvatske vlade. Krajnje je vrijeme. Dakle, na to upozoravaju svi, i struka i svi oni koji su relevantni i koji imaju veze sa ovom problematikom. To je naravno važno i za ovu temu, dakle ovo nije izvan teme o kojoj danas pričamo. To je važno za ovu temu. Mi kao SDP smo mjesecima, ja bih rekao zadnjih nekoliko godina, se borili za daljnje porezne olakšice u ugostiteljsko-turističkom sektoru. U međuvremenu je došla COVID kriza i sa COVID krizom pojavila se potreba i za nekim drugim potporama. Dakle, prije svega za očuvanje radnih mjesta u turističkom sektoru, u ugostiteljskom, u užem smislu, koji je posebno bio ugrožen. I sada dolazimo u situaciju da će očigledno vlada sa svim ovim minusima i rupama koje smo jučer slušali u rebalansu proračuna
očigledno morati opet razmišljati o nekakvoj vrsti potpora i kompenzaciji ukoliko donese mjere koje će se ticati ugostiteljsko-turističkog sektora. Znači, to je isto tako jedna nova posljedica i nešto što uopće vjerojatno ni u rebalansu ne postoji. Znači, ovakva situacija, ovako ozbiljna situacija, svakoj minuti, svakom satu, svakom danu nas tjera na neke nove odluke, na neke nove prilagodbe tim iznimno izazovnim uvjetima. Je li vlada toga svjesna? Vjerojatno je, ali ja se bojim da se ponaša vrlo oportunistički, da bježi od svakog sukoba sa bilo kojom društvenom skupinom u državi. 3 godine do idućih izbora, nema potrebe za to. Dakle, vlada nema potrebe da se sada ikome utvara, nego da vuče odlučne poteze koji će rješavati ovako ozbiljnu krizu. Što se tiče samog zakona i ovih prijedloga o kojima su kolege već, ja bih rekao, dosta precizno govorili, mi u načelu možemo podržati ovo, dapače, kažem, u kontekstu potpore turističko-ugostiteljskom sektoru, ali ne samo zato, nego i zbog činjenice da objektivno postoji problem u smislu rješavanja svih ovih 15.000 i nešto ili 16.000 zahtjeva za legalizacijom nelegalnih, za sada nelegalnih objekata u kojima se odvija određeni vid turističko-ugostiteljske djelatnosti. Dakle, mi podržavamo da se produlji taj rok. Mi smo svjesni, čuli smo jučer na odboru i danas u raspravi, da su kapaciteti odjela za prostorno uređenje na lokalnoj, odnosno prije svega na regionalnoj razini, na županijskoj razini, slabi, kadrovski, loše popunjeni i da jednostavno ljudi nemaju dovoljan kapacitet da riješe sve ove probleme. Kolegica Mrak-Taritaš je gotovo sve rekla onome što smo mi kao vlada nekad činili i što danas bi trebalo daljnjim koracima rješavanja tog ozbiljnog problema legalizacije dijela, uvijek naglašavamo dijela onih objekata koji su nelegalni, ali mogu ispuniti uvjete za legalizaciju, da se to i napravi. I ja ne očekujem kad se ovaj proces završi, ako se završi do kraja 2024. da će baš svih 16.000 objekata biti legalizirano. Jer onda zašto radimo taj posao? Mogli smo onda jednim potezom pera reći, evo vam ljudi, vaš objekt, vaša građevina je legalna i nema potrebe da se oko toga bavimo. Prema tome, ova mjera je apsolutno prihvatljiva, ali pozivamo vladu i mislim da je u tom smjeru bilo već rasprava, da vode računa da se ojačaju ovi mehanizmi od ministarstva prema lokalnim, odnosno regionalnim uredima, odnosno sektorima koji se bave prostornim uređenjem, da se taj proces ubrza. Ne bi htjeli gledati one situacije koje smo sinoć u prilogu iz Istre gledali, gdje se na poljoprivrednom zemljištu dignu najprije barakice, a onda te barakice prerastu u ozbiljne hacijende i nemaju ni jedan jedini papir. O tome je i kolega Kliman govorio. Dakle, treba vrlo ozbiljno pristupiti toj cijeloj priči i nastojati da u konačnici rezultat bude pošten. Prije svega pošten prema svim onim građanima koji su platili ozbiljne novce i za projekte, i za komunalne doprinose i sve ono što plaća se kada želite nešto graditi. Dakle, prije svega zbog njih svih, a oni su većina. I mislim da to, na to zaista moramo obratiti pozornost. Evo, hvala vam lijepa. Hvala, sad prelazim.